bit će dobro. To je riječ koja čini veličanstvena djela. Bit će dobro. Zato što ta riječ odgoni strah, a strah čovjeka anestezira. Veže ga lancima. Čovjek od straha boji se iz kuće van. Od straha neće raditi neki posao, neće biti uspjeha. Od straha se boji će studirati kako će položiti ispit. Od straha neće sjesti u auto da nauči voziti. Strah, strah, strah. Strah je ubojstvo vjere. Strah je znak da nemaš vjere. Ne vidiš dobro. Ne radiš dobro. Razaraš sebe. Biće dobro. To je riječ koja te može osloboditi da se stalno ponavljaš i da ideš raditi. Biće dobro. Znam da ću uspjeti. Ozdravit ću. Idem uzeti taj lijek. Idem uzeti taj čaj. Idem napraviti ovo. Idem se odmoriti. Idem razgovarati s ljudima. Idem sada napraviti jednu novu firmu sa svojim kolegama. Idem napraviti ovaj posao. Idem ući u ovaj posao. E to je ono što spašava. Biće dobro. Biće dobro. Ne bit će zla, ne jao, nema sunca, ne teško je u zimi. Ne, nego reći, bit će dobro. Svako godišnje doba ima svoju ljepotu. I svaki život ima neizmjernu mogućnost da ostvari te ljepote. Na tebi je da vjeruješ. A ti možeš svojim riječima sebi pomoći. Bit će dobro. Riječi će vas vaše osuditi i riječi će vas vaše opravdati, kaže Isus. Riječi koje govoriš. Uzmi papir danas, sjedni i piši si koliko negativnih riječi ti u danu izrekneš. A onda pokraj toga drugi stupac, koliko negativnih misli misliš cijeli dan. Treće, koliko negativnih riječi čuješ od ljudi ili iz medija ili pročitaš negdje. Napiši si to. Onda uzmi drugi komad papira pa gledaj koliko dobrih misli si rekao danas. Drugi stupac, koliko dobrih riječi si izgovorio. Treći stupac, koliko si dobrih djela danas i dobrih konkretnih stvarnosti ostvario i učinio. Idi radi, to je već posao. Ali ćeš tada vidjeti tko si i što si. I vidjet ćeš kad to napraviš konkretno, da ćeš jedan puta vidjeti zašto si nesretan, zašto si neuspješan i kako možeš postati uspješan. Aj baš napravi ovaj posao, poštovani slušatelji. Čovjek je biće od duše i tijela. Tijelom pripada ovome svijetu, zemlji, i tijelo se hrani, liječi i uopće može živjeti, hodati i djelovati jedino na zemlji. Čovjekova duša je međutim duhovna. Ona je slobodna od prostora i vremena i ona je istovremeno i kod Boga u nebu i posvuda zapravo, ona ne može negdje biti, jer ne može negdje ne biti. Bit duha je naime sloboda od prostora i vremena i bit duha je cjelovitost. Ta cjelovitost i ta čovjekova sloboda je još uvijek naravno ograničena, jer je čovjek biće, a ne bitak. Međutim, vrlo je važno znati da čovjek nema dva dijela u sebi, nego čovjek je kao cjelina i duša i tijelo. Ne postoji čovjek bez tijela. I stoga je vrlo važno da zapravo sve što radimo je ujedno i dijela našeg tijela, ali da ona zajedno sa dušom zapravo imaju dimenzije vječnosti, dimenzije duha, dimenzije spasa. Zato i onda kad metemo dvorište pred kućom ili svoju sobu, to nije neka vrsta samo materijalnog, fizičkog posla koja nema veze s čovjekom, koja ne bi imala veze s Bogom u čovjeku, sa čovjekovim duhom, njegovim vječnim životom, nego je to upravo čovjek. To je čovjekov duh koji preko tijela zapravo mete kuću. Čovjek dakle mete. I kad čovjek kuha, onda kuha čovjek. Ne samo tijelo. I kad čovjek bilo koji sport trenira,
opet trenira on kao čovjek. Životinje ne kuhaju, one ne metu kuću. Životinje ne govore, ne stvaraju, ne grade ništa. A čovjek ostvaruje, dakle, na ovoj zemlji samoga sebe i uređuje ovaj svijet upravo zato što on ima duhovnu dušu, a životinje to nemaju. I čovjekova duhovna duša, zato što god radi preko tijela na ovoj zemlji, to je nešto što ima odjek i u vječnosti i u duhu. I kod Boga. Ne postoji ni jedno čovjekovo djelo tjelesno koje ne bi imalo i oznaku, neku vrstu molitve, oznaku služenja Bogu, oznake prijateljevanja s Bogom. Sve što god radimo da bismo poboljšali svijet, da bismo očistili kuću, da bismo napisali neku radnju, da bismo išli nazad nekoga i razgovarati, da bismo nekog utješili, ohrabrili. Što god radimo, dakle, na tome da svaki dan kuhamo, peremo, peglamo, da svaki dan čistimo ili auto, prostorije u kojima radimo, da sve više dotjerujemo, dakle, prostore koji radimo, aparate koje imamo, strojeve koje imamo, i da sve to čistimo i stvaramo, dakle, bolje prostore, sve to spada jednostavno na čovjekov i duhovni život. Bez čovjekova duha to se ne bi moglo događati. Stoga se ne može odvajati čovjekovo, dakle, fizičko djelovanje od njegovog religioznog djelovanja. Čovjek nije religiozan samo onda kad ide u crkvu, kad je na misli ili kad se moli. On je još možda religiozniji baš onda kada radi sasvim obične stvari. Zaključava svoju sobu, uređuje i sprema svoj krevet, uređuje stol, čisti čaše, prozore pere, cipele čisti, obuva se, pere, brije, češlja. Sve to, dakle, spada na čovjekov život kao cjeline, na čovjekovu osobu. I sve to zapravo religiozni čin. Da pače, kad počnemo to dijeliti, pa kad smatramo da je samo molitva religiozni čin, onda zapravo prestajemo biti vjernici. Onda činimo zlo. Jer molimo zato da bismo mogli onda i u svijetu, svome tjelesnom i materijalnom, biti stvaratelji, ljudi čistoće, strpljivosti, odvažnosti, hrabrosti. Jedno od drugog se to ne da odijeliti i ne može se dijeliti. Dakle, kao što molitva samo za sebe nije religiozni čin, tako isto samo djelovanje za sebe nije samo neki fizički čin, nego svako djelovanje je zapravo odraz poslušnosti stvoritelju koji je rekao: učinite zemlju podložnu sebi, vladajte svime na zemlji. Čovjek, dakle, vrši volju Božju kad god radi bilo što. Zato ćemo se u nebu iznenaditi kada ljudi koji su možda jedva kada molili, a su zato radili, stvarali, da su u nebu ispred nas. A mi koji su možda puno molili, da smo iza njih. Jer Isus ne prestano naglašao da neće onaj koji govori: Gospodine, Gospodine, ući u kraljestvo nebesko, nego onaj koji vrši volju nebeskog Oca. Sveti Jakov kaže jasno: vjera bez djela ne vrijedi. Prema tome, kad god radim, ja sam na pravom putu. Vjera i molitva imaju smisao samo ukoliko ta vjera i molitva me vode da moja djela budu bolja, da opće djelujem, da radim. Poštovani slušatelju, kad ovako promatramo život, onda od jedan puta vidimo kako zapravo religiozni, intelektualni, fizički, bilo kakav život i rad zapravo su jedinstveni. Uvijek je to nešto što ima veze sa čovjekovim duhom i tijelom, sa Bogom i sa crkvom. I uvijek smo tada, dakle, ljudi cjeline. Čovjek je cjelina od duše i tijela. Kao što se to ne može odvajati, tako se i naša djela ne mogu odvajati. Sveti Vinko Paulski je čak govorio svojim milosrdnicama da ako trebate upravo moliti, a zove vas neki bolesnik, da pođete k njemu,
ostavite molitvu, idite bolesniku. Jer kaže, kao molitva, tako i otići bolesniku je dijelo Božje. I zato ne činite nikakvo zlo ako ostavljate molitvu radi bolesnika, da pa činite još bolje, nego da molite, a pustite bolesnika da umire. Evo pokušajmo, dakle, tako shvatiti svoj život. Da je religijski život čovjekov cjelina. On služi da bismo stvarali, činili, čistili sebe i svijet.